dok mi tijelo pokošeno nostalgijom oduzeto i nepomično leži. Očima ispisujem naše siluete i postavljam ih u prostor koji fiksirano i tupo promatram. Naše siluete poput marioneta plešu na soundtracku uspomena i osjećam te. Osjećam te kao onoga sretnog dana u rujnu, kada su naša živa tijela plesala na soundtrack sreće. Potom zaustavljam ispis i promatram te. Promatram svaki detalj tvoga tijela, taj osmijeh jednoga voljenoga i sretnoga bića, koji smo zajedno naslikale bojama zalaska sunca. I onda zatvaram oči. Iznova urezujem taj trenutak u pamćenje da nas spasim od zaborava. Na kraju tog zahtjevnog rituala oči ostaju zatvorene. Zatvorene za nove uspomene. Zatvorene za neku novu ljubav. Skorene suze od njih su sakrile ključ.